Dobar dan, ja sam Ivana i danas na pregledu imam vozilo Peugeot 2008 iz 2019. godine sa pređenih 24.500 km. Ovo vozilo pokreće benzinski motor snage 81 kW. Vozilo od opreme koju bih izdvojila ima prednja LED svjetla, te svjetla za maglu, također i aluminijske naplatke, tonirana stakla, te stražnje parking senzore, kuput za vuču i parkirnu kameru. S obzirom na godište, vozilo je u relativno dobrom stanju sa nekim sitnim oštećenjima na aluminijskim naplacima. Što se tiče same unutrašnjosti vozila, vozilo ima elektronske podizače stakala, te elektronsko sklapanje i namještanje retrovizora, multifunkcionalni volan prislučen kožom, dodirni ekran sa ugrađenom GPS navigacijom, automatski klima uređaj, naslon za ruku, te vozilo je sa manualnim mjenjačem. Što se tiče stražnjeg dijela vozila, imamo elektronsko podizanje stakala i ISOFIX za dječje sjedalice. A što se tiče samog prtljažnog prostora, poprilično prostorni prtljažni prostor koji je idealan za male obitelji. Imamo preklopnu stražnu klupu, te nam se ispod nalazi kompaktni rezervni kotač. Ovo vozilo je pogodno za sve manje obitelji koje traže manji SUV sa udobnom i ekonomičnom vožnjom, te za sve one koji generalno žele mali gradski SUV za lakše parkiranje u gradu i sl. Vozilo se može financirati putem leasinga, te svoje vozilo možete doći pogledati u poslovnicu Neostara u Velikoj Gorici. Hvala vam lijepo na slušanju.